Povijesne legende. Svjetlo se ugasilo 1918. Nikolaj Aleksandrović Romanov hladnokrvno je umoren. Juriš na Zimski dvorac. U Rusiji je pobjedila revolucija. Car i njegova obitelj moraju umrijeti. Što se događalo u noći umorstva? Istražitelji otkrivaju indicije pokolja. Istraživači rekonstruiraju događaje. Anastazijin slučaj. Tko je sve zapravo umro na mjestu zločina? Kamo je nestalo carevo zlato? Tragovi vode do tajnih trezora. Što se dogodilo s nasljedstvom Romanovih? Smrt u ponoć. Posljednji ruski car. Zimski dvorac u Petrogradu. Ovdje živi car na vrhuncu svoje moći. Kao samodržac ima neograničenu vlast u Rusiji. Nikolaj II. Najbogatiji je i najmoćniji čovjek svojega vremena. No njegovim je narodom zavladao duh revolucije. Što tjera cara u samoću? Njegovo se utočište prvi put smije snimati. Jekaterinburg na Uralu. Posljednja postaja u carevu životu. Ipatijevljeva kuća. U podrumu krvnici čekaju cara i njegovu obitelj. Tragovi potajnog zločina. Uskoro je počela potraga za truplima, no tek nakon 50 godina jedan geolog otkriva nešto užasno. Careve kosti. Istraga u Moskvi, u nekadašnjem tajnome državnom arhivu. Pretpostavljalo se da su dokumenti iz dosjea Romanovih nestali. Ipak mnogi su zapisi dokaz da je njegov kraj programiran. Zavod sudske medicine. Otkriven je nasilan zločin. Je li moguće identificirati žrtve? Berlin. Ovdje nastaje jedna legenda. 2 godine nakon pokolja u gradu se pojavila tajanstvena žena. Tvrdi da je careva kći Anastazija. No, tko je ona zapravo? Samo genetička analiza može dokazati njezin pravi identitet. London. Zaključna etapa istrage. U Engleskoj narodnoj banci počinje potraga za nestalim bogatstvom Romanovih. Zlato, novac i nakit, legenda o tajnome skrivenom blagu živa je i danas. Nikolaj i Aleksandra sa svojih 5 djece. Sretna obitelj, kako se čini, prigodom veselog plesa na carskoj jahti. Djeca iz sretnog braka. 4 prelijepe kćeri i dugo očekivani prijestolonasljednik Aleksej središte su careva osobna života. Aleksej mu je zalog nastavka svemoćne dinastije. Ruski car jest Rusija.
Već gotovo 150 godina Zimski dvorac službena rezidencija Romanovih. Petar Veliki premjestio je carsku prijestolnicu iz Moskve u Sankt Peterburg. Nakon svoje krunidbe i Nikolaj II. Sa svojom caricom svečano je ušao u dvorane, obasjane bezbrojnim svijećama. Odaje kao iz 1001 noći. U malahitskoj sobi sastaje se mladi vladarski par kako bi, okružen neizmjernim bogatstvom, popio čaj. Vrijednost stvarnog bogatstva posljednjeg cara ostala je tajna do današnjeg dana. Ove u svijetu poznate dragocjenosti iz njegove imovine čuvaju se u kremaljskoj oružarnici. Uskrsni darovi iz radionice Karla Fabergea vrijedni su milijune dolara. Carevo je blago legendarno. Glasovito pokućstvo iz jantarne sobe nestalo je tijekom Drugog svjetskog rata. S pozlačenim zrcalima i intarzijama od dragog kamena, 8. svjetsko čudo do pojedinosti je iznova rekonstruirano na svojem prvotnom mjestu u palači Katarine Velike. U radionicama palače skupocjena je zidna oplata rekonstruirana prema starim fotografijama, po cijeni od oko 3 milijuna dolara. Samo najvrijedniji komadi jantara nađenog u području Kalinjingrada dolaze u ruke ruskih umjetnika. Odakle potječe bajoslovno bogatstvo ruskih careva? Od prvih dana svojeg uspona moć su nerazdvojno povezivali sa žudnjom za zlatom. Legenda o carskom zlatu počinje 1547. godine, kad je Ivan Grozni okrunjen za prvoga ruskog cara. Prava kruna, monomahova kapa s križem od bisera i obrubom od samurovine. Sergej Eisenstein snimio je o njemu film, no malo je pouzdanih izvora o Ivanu IV. Najstariji znakovi carske moći u riznici Moskovskog Kremlja urešeni su skupocjenim dragim kamenjem s orijenta. Afrička bjelokost. Tad nije moglo biti plemenitijeg materijala za urez carskog prijestolja. Nezasitna žudnja za zlatom. S njim počinje za ruski narod bolna povijest kmetstva, progona i progonstva, počevši od Ivanova doba. Njegovi ljudi osvojili su 1552. utvrdu Kazanj i otvorili put na istok, u bajoslovnu zemlju zlata, u Sibir, gdje se navodno iz zemlje uzdizalo zlatno brdo. Nakon mnogo godina uspio je i prodor u negostoljubivu divljinu. No tek su u 18. stoljeću istraživači Petra Velikoga našli prve zlatne žile. Izgradnja transsibirske željeznice pod Nikolajem II. Učinila je ta bogatstva i stvarno dostupnima. Na desetke tisuća ljudi prognano je na zlatna polja uz rijeku Lenu. Radili su danju i noću u ledenom paklu Sibira. U užasnim logorima ljudi borave čak i po najjačoj zimi u primitivnim kolibama. Tisuće i tisuće ljudi umiru od gladi, iscrpljenosti i zaraza. No njihov rad priskrbljuje caru najveće zlatne rezerve na svijetu.
Očito slijep za patnje svojega naroda, car živi u petrogradskim palačama, daleko od stvarnosti. U carevoj predodžbi ruski je narod odan prijestolju i pobožan je jamac bogatstva njegove zemlje. Njegova dinastija proslavlja 300. obljetnicu u vrijeme pojave otpora na zlatnim poljima u Zlenu. Palače su se oglušile na narodne prosvjede. Car vjeruje u svoju bogom danu vlast, a njegova vlada šalje nedužne u progonstvo, sve dok nije izbio krvav ustanak. Kolona rudara prolazi u mirnom mimohodu pokraj rudarskih jama, prosvjedujući protiv neljudskih radnih uvjeta. Vojnici stavljaju noževe na puške i priječe ih da prođu. U početku nenasilan prosvjed završava krvoprolićem. Bezimene žrtve postaju junacima otpora. Dramatičan sibirski masakr izaziva ustanke diljem Rusije i postaje obilježjem stoljetnog carskog terora. No, je li Nikolaj II. Doista bio despot? Ruski državni arhiv u Moskvi. Za sovjetskih vremena dokumentacija o Romanovima čuvana je u tajnosti i navodno je bila izgubljena. Zapravo je sadržavala na 1000 osobnih fotografija i pisama te dnevnike posljednjeg cara. Sve što želi jest zaboraviti breme vlasti, predajući se tihim zadovoljstvima obiteljskog života, napisao je jedan prijatelj carske obitelji. No i ta je sreća varljiva. Carević Aleksej od rođenja pati od neizlječive krvne bolesti, hemofilije. I najmanja ozljeda za njega može biti smrtonosna. Stalna, mučna tjeskoba zbog bolesti prijestolonasljednika vodi Nikolaja i Aleksandru u samoću. Njihovo je utočište palača u snenome carskom selu. Ovdje se obavljaju samo neizbježne ceremonije, bez raskoši i bez veličanstvenih prijama. Jedina im je veza s vanjskim svijetom uzak krug pouzdanika. Carica, sklona melankoliji, sve više bježi u mističnu vjeru u Boga. Uvjerena je da samo čudo može spasiti prijestolonasljednika. Njezin fatalizam postaje sredstvom njegove politike, a taj ih put vodi u propast. – 28. lipnja 1914. izbija Prvi svjetski rat, katastrofa koja će cara na kraju baciti u smrt. Nikolaj II. Sebe imenuje vrhovnim zapovjednikom ruske vojske, a bolesni, svega 10 godina stari prijestolonasljednik prati ga na bojišnicu. U trećoj ratnoj godini Rusiji je zaprijetila glad. Pa ipak Nikolaj navješta nakanu da pobjedi, što dokazuju njegova pisma Aleksandri. Svakog dana putuju k njoj carski teklići s carevim ljubavnim porukama. Njegova je odlučnost privid, posve je obeshrabren i melankoličan. U Rusiji se razvoj događaja ubrzava. U cijeloj zemlji radnici stupaju u štrajk i pozivaju na rušenje cara. Eisenstein uvjerljivo prikazuje prosvjede u svojem dojmljivom nijemom filmu o revoluciji.
Gladno, nezaposleno mnoštvo razbježava se u metežu. Nikolaj II. Pod pritiskom je da abdicira. Već na povratku s fronte u prijestolnicu potpisuje proglas. Približava se kraj posljednjega od ruskih careva. Nikolaj se odriče prijestolja čak i u ime carevića, što dokazuje poveljom. U preveliku je strahu da će ga odvojiti od Alekseja. I v этот момент on ispitao strašnu nagruzku. Eksplozija događaja iznenadila je cara. Tim više što ih nikakva, ni civilna, ni vojna vlast nije mogla spriječiti. Gledajući iz ljudskog stajališta, Nikolaj II. U tom je trenutku vjerojatno manje mislio na monarhiju nego na opasnost u kojoj su se našli njegova žena i djeca. Istodobno je osjećao snažan pritisak da se odrekne prijestolja, kako od generala na fronti, tako i od pripadnika najuže obitelji. U tom stanju beznađa i samoće, abdikacija je bila pokušaj spašavanja obitelji. Это был в какой-то степени акт отчаянной надежды, что этим можно спасти ситуацию. Nova privremena vlada Aleksandra Kerenskoga šalje carsku obitelj u zatočeništvo na nepoznato mjesto. Putovanje je vodi u Tobolsk u Sibirskoj zabiti. Ovdje je car trebao biti zaštićen od boljševičke osvete. Romanovi su boravili u ovoj kući. Careva djeca u progonstvu. Dokolica nakon rada na svježem zraku. Čovjek bi ih mogao zamijeniti s jednostavnom seljačkom obitelji. Nikolaj se oslobodio bremena vlasti. Svakom se prilikom koristi da pili drva. Sva ograničenja prihvaćali su mirno i s moralnom veličinom, govorio je kućni učitelj Giljar. Preko njihovih usana nije prešla ni riječ prijekora. Car je i dalje obuzet jednom strasti, ljubavlju prema svojoj zemlji. Za spas Rusije spreman je sve oprostiti. No od sibirske se zime ne može pobjeći. A vlada Kerenskoga, čini se, zaboravila je cara u njegovu zatočeništvu. ...24. listopada 1917. vođa revolucije Vladimir Iljič Lenjin došao je na vlast. Juriš na Zimski dvorac Eisenstein je snimio na mjestu događanja. Car i dalje vjeruje u svoj povratak. No privremena vlada Kerenskoga zasjeda te noći u bijeloj blagovaonici Zimskog dvorca, gdje su je boljševici i zarobili. Sat na kaminu još i danas podsjeća na trenutak revolucionarnog događaja. Od toga je trenutka život Romanovih bio ozbiljno ugrožen. Bivši car proglašen je državnim neprijateljem. Posljednja je postaja njihova progonstva Jekaterinburg na Uralu. Tu su ih smjestili u Ipatijevljevu kuću, kuću za posebne namjene, kako su je zvali. Oko kuće je podignuta visoka ograda od kolaca kako bi spriječila bijeg.
Prozore su obojili u bijelo, a iza njih je živjela carska obitelj u potpunoj izolaciji. U zatočeništvu jedini im je kapital bio obiteljski nakit. Za svaki slučaj, carica i njezine kćeri najvrijednije su dragulje ušile u donje rublje, gotovo 8 kilograma nakita. Dogovaraju šifru za tajno blago, medikamenti. Sva poniženja car prihvaća šutke. Na zraku svaki dan smije provesti samo 2 sata, a pritom, kao u nekakvu zatvorskom dvorištu, šeće tamo amo. Vijesti o carevoj sudbini prodiru u svijet. No Lenjin niječe da je život carske obitelji ugrožen, što dokazuje njegov brzojav tisku. Bivši je car na sigurnome. Glasine su kapitalističke laži. U Londonu Nikolaj ima moćnog rođaka. Njegov bratić, kralj George V, trudi se diplomatskim putem osigurati carskoj obitelji azil u inozemstvu. Uzalud. Kolaju glasine kako tajna služba spašava carsku obitelj. Jedno je dijete doslovno ubačeno u zrakoplov, piše neki agent o junačkom oslobađanju jedne od carevih kćeri iz Ipatijevljeve kuće. U Ipatijevljevoj kući u srpnju 1918. zapovjedništvo preuzima Jakov Jurovski. Od bivše carice zahtjeva predaju preostalog nakita. Zašto? Kamo? Zabrinuto bilježi ona u svojem dnevniku. Posljednja služba Božja. Napola smo već na drugom svijetu, piše Aleksandra. Gledamo drugim očima. Дело в том, что и Николай II, и Александра Федоровна были... Nikolaj i Aleksandra bili su duboko religiozni. Tragični događaji u njihovu životu jačaju tu fanatičnu vjeru u neizbježnost sudbine. Nisu gajili nikakve nade u bijeg i bez otpora su se predavali svojoj sudbini. Posljednja stranica Aleksandrina dnevnika. Kartali smo se. 15 je stupnjeva. U 10 sati u krevetu. U ponoć ih odvode u podrum zbog navodnih nemira u gradu. Priča se da su sjedili kao za posljednji portret. Kad nam završi ovaj život, opet ćemo se naći na drugom svijetu, piše u carevu dnevniku. Neće više biti razdvajanja. Napokon zajedno. Jezivi tragovi pokolja u Ipatijevljevoj kući. Jesu li ih doista sve pobili? Kad su ih iznosili iz kuće, jedna je careva kći navodno još bila živa. Nakon nekoliko desetljeća ovaj je čovjek otkrio nešto užasno. Je li to grob Romanovih? Lubanje su identificirane. Ipak, 2 trupla nedostaju.
I počinje forenzičko istraživanje. Careva kći Anastazija. Je li preživjela pokolj? Dvije godine nakon careva ubojstva u jednoj berlinskoj ulici pojavila se zagonetna žena. Ana Čajkovski. Govori o svojem čudesnom spasu iz Ipatijevljeve kuće, kao u ovom filmu. Kad su iznosili mrtve, ona je još bila živa. Jedan je čovjek u seljačkim kolima bježao s njom, tvrdi, preko cijele Rusije do Bukurešta, kao u ovome igranom filmu. Zatim je putovala sama do Njemačke. Tvrdi da je najmlađa careva kći Anastazija. Neznanka koja si je u Berlinu pokušala oduzeti život, sjeća se prošlosti do zaprepašćujućih pojedinosti. Za Prvoga svjetskog rata sa svojim je sestrama njegovala ranjene vojnike. Kad su joj radi provjere njezinih izjava pokazali jednu sliku iz bolnice, odmah se sjetila imena čovjeka sa slike. Nijedna varalica ne bi mogla doći do tako iznenađujućih podataka. Prepoznaje dječje slike koje su ona i njezine sestre slikale kod kuće u Aleksandrovoj palači. Znanstvenici godinama pokušavaju utvrditi identitet careve kćeri. Sebe je sad zvala Anom Anderson i odavna je postala medijskom zvijezdom. Cijeli svijet želi doznati tko je ona uistinu. Uspoređivali su joj čak i uši s Anastazijinima. Tad je premjeravanje ušiju vrijedilo kao nepobitan dokaz identiteta, jer se njihova anatomija ne mijenja od djetinjstva do duboke starosti. Njihove su se uši navodno podudarale u 17 točaka, a i lica su im bila upadljivo slična, što pokazuje i kolaž nekoga njemačkog fotografa. No, stručnjaci dolaze do proturječnih rezultata. Grafolozi uspoređuju više od 100 uzoraka Anastazijina rukopisa s rukopisom Ane Anderson. Utvrđuju neke zaprepašćujuće podudarnosti, ali ipak nalaze ne potvrđuju svi stručnjaci. Istraživači stavljaju svaku pojedinost pod povećalo, jer Ana Anderson polaže zakonito pravo na carevo nasljeđe. Od početka su nagađanja o mogućem preživljavanju povezana s nestalim carevim blagom. Moskovski državni arhiv. Dosije Romanovih sadržava i dokument koji bi trebao omogućiti objašnjenje pokolja u Ipatijevljevoj kući. Ubojičin izvještaj. Jakov Jurovski. Kao da je riječ o junačkom dijelu, opisuje svaku pojedinost zločina. Nakon strijeljanja zapovjedio je da se trupla odnesu, no nisu svi bili mrtvi. Meci su se odbijali od dijamanata u steznicima djevojaka. Ljudi Jurovskoga morali su ih ubijati bajunetima. Mrtva su lica polijevali kiselinom kako bi postala neprepoznatljiva. Pokušavali su spaliti trupla, no njihova svježa tijela nisu se mogla zapaliti.
Osakaćena su tijela zatim bacili u jamu, no zbog straha da će ih netko otkriti, trupla su opet izvadili kako bi ih pokopali na drugome tajnom mjestu. Aleksandar Avdonjin, geolog je i istražitelj u slučaju Romanov. Izvještaj Jurovskoga dovodi ga na pravi trag. Avdonjin raspolaže kopijom koju je dobio od zapovjednikova sina. Geolog kreće u potragu za carevim grobom u brezovim šumama oko Jekaterinburga. Položaj je u ubojičinu izvještaju točno opisan. I geolog u svibnju 1979. doista otkriva nešto spektakularno. Je li ovo careva lubanja? Strah obuzima otkrivača. Dosje Romanov još je stroga tajna. I Avdonjin kosti iznova zakopava. Na dan otkrića pomolio sam se, ali ni to nije pomoglo nadvladati moj strah. Jer do tog je trenutka sve bilo konspirativno. Bili smo pod jakim stresom, no pod taj smo teret podmetnuli leđa ne bismo li rasvijetlili jednu mračnu stranicu povijesti. Tek u srpnju 1991. vraća se Avdonjin sa službenom ekipom za ekshumaciju na mjesto svojega otkrića. U masovnom grobu leže posmrtni ostaci 9 osoba. Jesu li to doista kosti carske obitelji? Stručnjaci do danas kritiziraju neprofesionalnost pri iskopavanju kostiju. Politički senzacionalan nalaz koji je uzbudio znanstvenu zajednicu ekshumiran je za samo jedan jedini dan. Mjesto groba danas. Na zabačeno mjesto ljudi povremeno donose svježe cvijeće. Jednostavan drveni križ uperen je poput spomenika prema nebu. Lubanje nose tragove jezive okrutnosti. Forenzički patolog rekonstruira zločin. Meci iz oružja ubojica prodrli su čak i u očnu šupljinu jedne od žrtava. Dokazi zaslijepljenog bijesa i brutalne sile. Lubanje su razbijane udarcima usadnika. Prve naznake plemenita podrijetla žrtava. Umjetni zubi od zlata i platine. No samo genetički test može dati nedvojben dokaz pravog identiteta žrtava. Za usporedbu će se koristiti genski materijal velikoga kneza Georgija, brata pokojnog cara. U ime znanosti otvorit će se lijes velikoga kneza u Sankt Peterburgu. Posmrtni ostaci ekshumiraju se radi uzimanja uzoraka tkiva. U laboratoriju se analizira i uspoređuje genski materijal obojice braće te ostalih žrtava. Više nema dvojbe. Kosturi pripadaju carskoj obitelji Romanovih. Uzorak krvi princa Filipa, caričina rođaka, odgonetava još jednu tajnu. Identificirana je i Aleksandra. No nema nikakvih tragova još dvoje careve djece. Zagonetka Romanovih i dalje nije do kraja riješena. Među pokojnicima nema carevića. Očito je nestao. Legende dobivaju nov životni poticaj.
A gdje je ona, Anastazija? Anna Anderson odnijela je svoju tajnu u grob. How shall I tell you who I am? Kako vam mogu kazati tko sam? In which way? Na koji način? Can you tell me Možete li vi to meni reći? Možete li vi meni uistinu dokazati tko ste? Kako bi riješio zagonetku Romanovih, jedan forenzičar u Moskvi analizira lica pripadnika carske obitelji na bezbrojnim fotografijama. S pomoću računala stavlja ih preko slika lubanja. Sergej Abramov obilježava anatomski utvrđene točke koje se moraju podudarati kako bi osoba bila pouzdano identificirana. Na tim je mjestima debljina kože kod svih ljudi jednaka, što je preduvjet usporedbe lubanje i lice. Abramov s pomoću videokamere snima pokojnikovu glavu iz različitih perspektiva. Taj posao obavlja vrlo brižljivo, kako bi snimke položaja lubanja odgovarale položajima lica na starim fotografijama. Svaka se točka točno mjeri, a svako odstupanje zapisuje. Na taj način, uz pomoć svojeg računalnog programa, Abramov traži odgovor na pitanje koja se careva kći ne nalazi među mrtvima. Računalo objelodanjuje istinu. Obilježja Anastazijina lica u potpunosti se podudaraju s lubanjom broj 6. Ona je umrla u noći kad su počinjena ubojstva, a među kosturima nije bilo moguće identificirati Mariju. Biće razjašnjen i pravi identitet Anne Anderson. U jednoj je bolnici otkriven uzorak njezina tkiva. Genetički test dokazao je da nije Romanova. Nešto poslije pronađen je i rođak nepoznate žene. Otkrili su to njegovi geni. Anna Anderson bila je poljska tvornička radnica, Franciska Šanskovski. Je li lažnoj carevoj kćeri u stvarnom životu ispran mozak, kako to prikazuje igrani film s Ingrid Bergman? Gdje ste živjeli zimu? U zimskom dvorcu. Točno, u proljeće? Ne sjećam se. U carskom selu? U carskom selu. Ljeti? U našoj ljetnoj rezidenciji pokraj Sankt Peterburga, cijenjenoj zbog morskog zraka. Lovačka koliba? Spala. Gdje je to? U Poljskoj. Preuzmite vi. A na Baltiku? Je li Anna Anderson bila žrtva ljudi koji su njome manipulirali jer su se željeli domoći careva blaga? Navodno je u inozemstvo poslao željezničke vagone pune zlata. Vodili trag do Engleske narodne banke. Tajni trezori u Sankt Peterburškim palačama. Što su oni skrivali? U Londonu se jedan čovjek dao u potragu za izgubljenim carevim zlatom. William Clark, nekadašnji direktor banke i šef poslovnog odjela novina Times. Njegova su ga istraživanja odvela u arhiv Engleske narodne banke. Prošlo je gotovo 30 godina dok mu napokon nije odobren uvid u dokumente iz godina kad su navodni nasljednici tražili pravo na milijunsku carevu ostavštinu. No banka je stalno nijekala postojanje tog imetka. Postoji li barem zrnce istine u glasinama o carevim računima? Korespondencija koja se odnosi na slučaj Anastazije Čajkovski. Nisam samo vjerovao tim glasinama, nego sam njima bio opčinjen. Gledao sam i film s Ingrid Bergman prema kojemu je Anastazija prevarena za imetak što je navodno bio pohranjen u Londonu.
I Clark je doista u Bančinu arhivu pronašao posljednji izvod računa ruskog cara. Najviše stanje na računu bilo je gotovo $500 milijarde. Međutim, račun je bio zatvoren. Car je 1900. u Londonu na svojem računu uistinu imao znatna novčana sredstva. Naslijedio ih je od svojeg oca. No posljednji car bio patriot i nije želio držati novac u inozemstvu, dok njegova zemlja mora pozajmljivati milijune u Parizu, Londonu i Njujorku za gradnju željezničkih pruga. Stoga je u travnju 1900. povukao novac u Rusiju. I Aleksandra je bila patriotkinja. U ratu carica je osobno njegovala ranjene vojnike. Za svoje bolnice dobivala je novac i iz Engleske. Privatne priloge prema Clarkovu mišljenju. Dvorane za bolesnike. Čak su i ispod zlatnih lustera Zimskog dvorca postavljeni poljski kreveti za ranjenike. No, što se dogodilo s ostalim draguljima carske obitelji? Hoćemo li naći nakit koji je ubojica Jurovski zaplijenio u Ipatjevljevoj kući? Traganje u Moskovskom državnom arhivu. U dosjeu Romanovi još se i danas nalazi popis dragulja što ga je izradio Jurovski. Nikolaj II. Svoje cjelokupni imetak, nakit, dragocjenosti, vrijednosnice, predao na čuvanje privremenoj vladi. No, preuzevši vlast, boljševici su carevu te imovinu ruske aristokracije prenijeli u državno vlasništvo. Zaplijenjena imovina ispunila je golemo skladište. Boljševičko povjerenstvo popisalo je blago. U njemu su se nalazili među ostalim predmetima i carska kruna te 13 Fabergeovih uskrsnih jaja. U Londonu pak William Clark traži nestali nakit. Istraživanja ga odvode u arhiv glasovite dražbene kuće Christie's. Ovaj katalog pokazuje da su ruski državni dragulji prodavani na dražbama. Mnogi su se dijamanti iz Sovjetskog saveza na zapadu našli na bubnju zbog potrebe za devizama. No, nije sve prodavano javno. Neki su dragulji izneseni iz zemlje preko Vladivostoka. Došli su u ruke caru vjerne vojske i poslani su u škrinjama u Vinzdorski dvorac, gdje je živjela careva majka, carica Marija. Kad je ona umrla, 1939. engleska kraljica Mary privatno je kupila neke od tih dragulja. Još i danas, kad ih zna nositi kraljica Elizabeta, a do svoje smrti to je činila i princeza Diana. U carskom gradu na Nevi mogu se još i danas naći svjedočanstva o tajnim pokušajima aristokracije da spasi svoju imovinu. Palača Jusupovih, tada jedne od najbogatijih ruskih obitelji. Tajni trezori posuda su u palači. U njima je bilo skriveno više od 1000 slika, pa dijamanti i dragulji. Ipak, ostao je sačuvan samo malen broj tih dragocjenosti. Čuvaju se u riznicama Peterburškog Ermitaža. Nakon meteža tijekom revolucije, boljševici su pretražili cijelu palaču. Posljednje skrovište odao im je nekad odani domar.
Samo jedan od 20 svezaka u kojima je brižljivo popisano blago Jusupovih. U stupovima dvorane za bankete bilo je skriveno više od 100 skupocjenih violina. Jusupovi su bili carevi miljenici. Od njihove moći i bogatstva preostalo je veoma malo. No, legenda o carevu blagu i dalje živi. Jednom su u trezore državne banke u Sankt Peterburgu položene zlatne poluge vrijedne 4 milijarde dolara. A zapovjed za prijenos zlata u Englesku narodnu banku potpisao je osobno car. U rujnu 1914. 9 tjedana nakon izbijanja rata, počinje tajno prevoženje. Želi li car u vrijeme krize u inozemstvu položiti samo novac za crne dane? Pošiljka je stigla u Englesku. Carevo se zlato čuva u trezorima Engleske narodne banke i služi kao jamstvo za goleme zajmove. Rusija ima zlata, ali nema novca. No, u Prvome svjetskom ratu devize su bile nužne za naoružavanje i opremanje borbenih postrojba. Novac doslovno završava u dimu. Ipak, gotovo 50 milijuna dolara ostaje u Engleskoj. 70 godina poslije koristi se za odštetu britanskih građana koji su u vrijeme revolucije ostali bez svoje imovine. Golemo bogatstvo raspršilo se na sve strane svijeta. Posljednja zagonetka Romanovih. Može li se objasniti i tajna nestanka dvoje careve djece, Alekseja i Marije? Odmah nakon noći umorstva, caru vjerni vojnici počeli su potragu za truplima. Izbijanje plinova od raspadanja i uleknuća u tlu mogli bi biti tragovi masovnog groba. Tragači rešetaju tlo i doista pronalaze nešto jezovito. Nailaze na ostatke napola pougljenjene odjeće i razbijeni nakit, te komadiće ljudskih kostiju. U smeđem kožnatom kovčegu senzacionalni dijelovi nalaza iznose se izvan zemlje. Meci, otrgnuti prst, puceta i kopče, zubala, dokazi nasilnog zločina. Tajanstveni kovčeg nestao je i do danas nije nađen. Križ u Brezovoj šumi podsjeća na mjesto otkrića. Ubojice su ovdje uzalud pokušavali spaliti još svježa trupla prije nego što su ih zakopali. Prema jednoj teoriji, plamen je u cjelini progutao samo Alekseja i Mariju. Мы ее старались проверить. Мы провели археологические... Kopali smo na istome mjestu i naši su nalazi bili isti. Pougljenjeno drvo, nakit, komadići kostiju. Trenutačno se svi nalazi znanstveno ispituju. A ja molim svjetsku javnost da nam omogući pronalaženje kovčega kako bismo ostatke mogli usporediti s nađenim fragmentima. Čim dovršimo istragu, moći ćemo reći je li posrijedi Aleksejev i Marijin grob. I sve materijale o kojih ja сейчас говорю находятся в ekspertizi. Sankt Peterburg godine 1998.
Iza pročelja nekadašnje careve rezidencije priprema se državni pogreb. Rusija se ispričava zbog krvavog zločina, kaže povjesničar Georgij Vilimbakov. Careve kosti svečano se pokapaju u stolnoj crkvi Petra i Pavla. Susrećemo se opet na drugom svijetu, zapisao je car u svojem dnevniku, i vječno ostati zajedno. Nikolaj II. Smaknut je bez sudskog procesa. Njegovi su krvnici poslali u smrt zajedno s njim i njegovu nedužnu djecu. Ostala je samo uspomena na cara, koji je zakazao kao vladar, ali je na kraju triumfirao kao čovjek. Odabrao Đelo Hadžiselimović, preveo Saša Kolka, tonski obradio Ruben Albahari. Čitali su Melita Hrengek, Ivan Kojundžić i Miljenko Kokot. Obrada Hrvatska radio televizija.